Sve srdačno pozdravljam, kao što ste i vidjeli u najavi, tema je nama susjedna država Srbija i nafta koju Srbija uvozi preko jadranskog naftovoda, odnosno preko naše države Hrvatske. Na početku moram reći da mi se iznimno sviđa onaj stav koji je jučer Andrej Plenković dosta jasno, eksplicitno iznio u Pragu. Dakle, to je bio onaj iznimno suverenistički stav, a u kontekstu agresije Rusije na Ukrajinu je, ja ću reći, logičan i jedini ispravan i pošten stav. Ono što se hrvatskim medijima ne čuje i ne vidi, ali ja bih volio evo, da se o tome počne govoriti, o jednoj histeriji, pa čak ću to nazvati i jednoj golemoj mržnji koja se stvara u nama susjednoj državi, a to je Srbija. I moram govoriti ovdje o jednom licemjerju srpske politike, odnosno srbijanske politike, koji pokušavaju stalno sjediti na dvije stolice. Pokušavaju biti uskoro i punopravni član Europske unije, a s druge strane stalno koketiraju se jednom zločinačkom ruskom politikom koja danas vrši doslovno genocid u nama prijateljskoj Ukrajini. Ovdje, evo, htio bih vas upoznati malo sa naslovima, odnosno kako to izgleda danas u Srbiji. Što to danas susjedi govore o Hrvatskoj i o mogućnosti zabrane uvoženja ruske nafte preko Omišlja, odnosno preko jadranskog naftovoda. Dakle, evo, danas kaže sankcije u Beogradu uvodi Europska unija, a ne Zagreb. To je benigno. Zatim kaže, naftna kriza prijeti to je prijeti Srbiji, a onda vidimo malo žešće, kaže prljavi EU rat protiv Srbije. Zatim kaže još žešće, kaže Hrvati objavili rat Srbiji, EU stala na njihovu stranu, znači na hrvatsku stranu. Onda imamo novosti, večernje novosti koje imaju fantastičan naslov, kaže nastavite da radite svoj posao kao 1941. godine. Objektiv kaže, naslovnica, osveta Ustaša. Onda imamo Alo, kaže, Vučić razvalio Hrvate i tako dalje i tako dalje. Ono što vjerujem da svi znate tko je Aleksandar Vučić, tko je njegov ministar Vulin, i bez obzira, ja se nadam da će evo, hrvatska javnost, bez obzira na jednu iznimno žestoku retoriku iz Srbije, ostati ovdje na tragu onoga što je predsjednik vlade rekao u Pragu. A to je da je Hrvatska jedna suverena država i da su oni zahtjevi i prijedlozi koje je dao predsjednik vlade Andrej Plenković itekako logično. Logični. I ovdje moram naglasiti, što mi je žao što se u EU ne govori, ne spominje, a možda evo ga i Uša von der Leyen ipak zna o čemu se radi, Aleksandar Vučić je jedini državnik danas u Europi koji je prije nekoliko desetljeća imao uniformu jedne zločinačke agresorske vojske, i koji je bio u četničkom pokretu i koji je prijetio Hrvatskoj, prijetio Bosni i Hercegovini i sudjelovao u agresiju na te dvije suverene i nezavisne države. I to je jako bitno. Dakle, ovdje, znači sa moje strane, sa strane Hrvatske demokršćanske stranke, jedna suverenistička politika koju je pokazao naš predsjednik vlade Aleksandar Plenković jučer u Pragu, ima punu podršku. Evo, to je s moje strane toliko.